Kolegica Đurđica Klancir pridružila mi se u studiju. Evo, Đurđice, čuli smo ministra Beroša. On nije sa sindikatima za stolom. Sutra se organizira taj prosvjed. Bi li trebao biti? I kad ga je kolegica Mila Morališ direktno pitala za način na koji su se riješili problemi s liječnicima, a na jedan način otvorena je Pandorina kutija, mislim da mu to nije bilo baš drago. Ministar Vili Beroš je danas nastupio više s pozicije nekakvog kriznog menadžera, nekog ko pokušava zakrpati rupe na brodu koji tone. Čuli smo puno improvizacije i doista da, apsolutno izvrsno da je naša Mila izvukla na površinu tu činjenicu da se ministar zdravstva izvukao, izmaknuo s ovog sastanka. I tu naravno nam se otvara šira slika. Tko je dovoljno značajan da ga prima premijer, tko je manje značajan da ga prima ministar zdravstva, a ko je još u redu za čekanje i mora se zadovoljiti službenicima unutar Ministarstva zdravstva. To nam pokazuje zapravo slabosti cijelog sustava, nemogućnosti donošenja odluka, tko je kome naređen i ko može rješavati probleme. Oko ovog vala nezadovoljstva, najavljenih štrajkova u zdravstvu vidimo da je sustav zapravo potpuno nespreman i da pokušava nekakvim mrvicama zadovoljiti pojedine skupine, razlomiti sve te nezadovoljne strukture, a ne samo da trpe djelatnici u zdravstvu, nego i pacijenti. Nažalost, sjetimo se da je ministar Beroš ne tako davno najavio reformu zdravstva, poboljšanje. On se sada zapravo danas, ovih dana, pretvara u nešto što, je li možda pretjerano reći, nešto izgleda kao, više kao stečajni upravitelj. Da. Idemo dalje s našom analizom. Jučer smo objavili televizijsku priču o Baškom Polju. Prije toga objavljena je na portalu. Napisali se vi tekst. Da ja sad nemam duge uvode, htjela bih da gledatelji pogledaju točno o čemu se radi, pa ćemo razgovarati. Naime, zaboravljeni od države, zanemareni od sustava. Tako bi se mogla ukratko definirati priča nekoliko obitelji bivših radnika koji žive u zapuštenom paviljonu Burinu u Baškom Polju, pokraj Makarske, još od 80. godina prošlog stoljeća. A iako nemaju nikako drugo stambeno pitanje, pokrenut je postupak deložacije. Jučer se trebao dogoditi odgođenje, a kompleks Klub Adriatik u Baškom Polju inače je nedavno preuzela tvrtka u vlasništvu moćnih poduzetnika Pavla Vujnovca, Damira Spudića, Josipa Jurčevića i Ante Bračića. Ovo su suze žene i majke koja više nema snage za borbu. Njoj i kćerima prijeti deložacija iz ovog stana od 27 kvadrata. Ona i najmlađa spavaju u boravku, a starija u ovoj minijaturnoj sobici. Nade su nam toliko potonule, toliko smo mi već izmaltretirani, da on meni sutra kaže evo ti trosoban stan, šta će mi kad sam se razbolila. Imam šećer, imam tlak, imam dvije cure koje ne mogu ići nigdje. Nemaju gdje ni oni. U Smiljku sve su ovo bivši radnici Baškog Polja kojima je paviljon Burin dom od 1982. godine. Ukupno 5 obitelji i 2 samca, među kojima je 60-godišnji umirovljenik Ivo koji je jutros trebao biti deložiran, no sud je prihvatio prigovor prava na dom pa su deložacije odgođene. Za ovu nastalu situaciju u Baškom Polju što se tiče nas stanara je najviše kriv Makarski sud, po meni. I sad bi bilo nelogično da sam ja danas bio deložiran, a 3 godine maltene kod njih na sudu stoji naša tužba pravo na dom u ladici. Otkud im to pravo? Svi oni imaju rješenja za privremeni boravak i cijeli su životni vijek od plaće odvajali za obećane stanove u istočnom dijelu Makarske. Kompleks je prvo bio u vlasništvu JNA, potom vojske i MORH-a, pa ga je država privatizirala i prodala. Vlasnici su se mijenjali, oni bi pitali za status, no rješenja nikada nije bilo. Umorna sam od svega ovoga, tražili smo, pitali smo, molili smo, kumili smo, međutim za nas stvarno nema sluha. Sve je za ove ljude krenulo nizbrdo 2011. kad im počinju stizati a 2019. ovrhe za stan. Kompleks Klub Adriatik preuzima tvrtka Adria Grupa Baško Polje, a dolaskom novih vlasnika Vujnovca, Jurčevića i Spudića problemi zaboravljenih stanovnika još više rastu. Pitali smo za izjavu i direktora Kluba Adriatika Miru Borića, no kazao nam je kako je trenutno na službenom putu te ne može dati izjavu. I samo se zahvaljujem gospodi što čine. Imaju svoje roditelje, imaju srca, imaju osjećaja, imaju čega. Ankicin sin u ovih 27 kvadrata se rodio i odrastao, a sada im prijeti izbacivanje na ulicu. Ovo je moje predsobne. Gledajte, tu sam sad razmontirao sve, pitat direktora ima li mista da stožim stvari, ako me potraju, on kaže da nema mista. Provodi nas kroz svoj stan i Ivan, koji je već sve spakirao, iako nema kamo. Ja sam dao zahtjev za rješavanje stambenog pitanja moga 99. godine. Stoji sada, prašina se kupi na njemu 99. godine, su mi dica bila mala. Ovi ljudi su žrtve sistema, kaže nam nezavisni vijećnik iz Baške vode, koji je podnio nekoliko prijava USKOK-u. Za sve krivi načelnika Roščića, koji je, kaže, pogodovao privatnicima prenamjenom zemljišta. Skidaju građevne kvadrate, radi se o nekih 30-40 tisuća kvadrata, proglašavaju i negrađevnim. 2017. godine. Da bi isti ti kvadrati negrađevni danas kad su vlasnici postali ova ekipa koju sam im spomenio, svim silama se načelnik općine i predsjednik vijeća svim silama se zauzeli da se ti negrađevni kvadrati prenamijene u građevne kvadrate. Jednostavno rečeno, kupili ste za 15 eura, samo potpisao načelnika općine i predsjednika vijeća, ti kvadrati idu na 300 do 500 eura. Ja nema šta izgubiti. Ja sam donio vriću za spavanje, šatarskog krila, mogu spavati u šumi, ali se oduprijeti neću. Sudbina ovih ljudi je i dalje neizvjesna, a sigurno je da su, kao i mnogo puta do sada, zakazale institucije i sustav koji ih je zaboravio. Vesela Šegvić, N1 Baško Polje. Sa mnom je Đurđica Klancir, koja je inače autorica teksta koji je prvo bio objavljen naravno na webu N1HR. Đurđice, potresno je gledati ove ljude. Zakazao je sistem, to je jasno. Da, imamo zapravo dvije razine problema. Velika zastrašujuća priča za koju čujemo da su mnogi podnijeli kaznene prijave USKOK-u i DORH-u, a nema nikakve reakcije, je prodaja cijelog tog kompleksa koji je prvo bio u vlasništvu JNA, zatim MORH-a, pa je bio u resoru državne imovine, formirana je tvrtka Klub Adriatik i potom je prodana prvo tvrtki Jadran DD iz Crkvenice koju drže mirovinski fondovi, a onda je ušla grupacija koju predvodi Pavel Vujnovac i njegovi partneri u nekretninskom biznisu, prije svega Josip Jurčević koji u Baškoj vodi uz Baško polje ima već niz nekretnina. Oni su ušli uz pomoć načelnika, obavlja se parcelizacija, kupuje se za iznimno jeftine novce izuzetno veliki kompleks. A u tom kompleksu su zaboravljeni godinama, desetljećima grupa radnika. Tu je ta ljudska priča, ta skupina skromnih ljudi koji su radili cijeli svoj radni vijek u tom turističkom kompleksu, koji su došli do svojih mirovina koje iznose od 400 do 600 eura, koji su u jednom trenutku im odlučila ispostavljati račune kao da su oni gosti u tom kompleksu, kao da su turisti, iako posjeduju rješenje o privremenom smještaju iz vremena JNA, zatim iz 99. godine od MORH-a. Dakle, oni imaju tu dokumentaciju u kojoj piše da su privremeno smješteni u te stančiće od 27 kvadrata. Zato kažem, to je bila obveza MORH-a u jednom trenutku. Apsolutno, ali svaki novi kupac, vi dakle kupujete i imovinu i nekretnine, ali i obaveze. Pa na kraju krajeva tu su i ti ljudi. U jednom trenutku jedna od sugovornica mi je rekla da im je i menadžer doslovno rekao pa ja nisam jedan iz Jadran DD, ja nisam ni znao da ste vi ovdje. Dakle, Pazite, netko kupuje imovinu vrijednu milijune eura, a nije ni obišao teren, ni pogledao čega tu ima, čega nema, jesu li tu možda zatečeni neki ljudi. Dakle, problem je bio taj i još uvijek jest da su oni godinama bili nevidljivi za sustav. Tu bih prozvala i lokalne medije i lokalne političare sve do pojave nezavisnih vijećnika iz ovog zadnjeg saziva. Premalo se govorilo o ovom problemu, nije se upozoravalo jer kada su građani tako nevidljivi i pravosuđe se odnosi prema njima kako se odnosilo. To sam također htjela reći, da 2,5 godine pravo na dom. Odvjetnica stanara je podnosila i predstavke i prigovore. Sud iz Makarske nije odgovarao, ignorirao, a sama ta tužba za pravo na dom je čekala do prvog ročišta 2,5 godine. A istovremeno su postupci za deložaciju, za izbacivanje građana... su bile tu. Da, su i doslovno ubrzani. Dakle, da. U petak, kada sam ja bila dolje, razgovarala sa stanarima, stiglo je rješenje da se odgađa ovrha, odnosno deložacija. To sam vas htjela pitati, ima li neki drugi datum ili mislite da je to pod pritiskom? Što se dogodilo? Pazite, dakle, kompleks i takav, ruševan, zapušten. Dakle, iz vremena objekti su vrlo minimalno obnavljani kada, nakon što je formirana tvrtka Klub Adriatik, no on je, taj kompleks i dalje je u turističkoj funkciji, ima djelatnost, dakle dijelom dolaze i gosti. Klub Adriatik je, nakon što ga je preuzela grupacija Pavla Vujnovca i Josipa Jurčevića, najavljene su i novi zahvati i gradnje objekata. Izgleda da je to sve stopirano do nekog drugog. Vjerojatno će se pustiti da se ova turistička sezona odradi. Vidjela sam tamo i neke turiste koji su došli u mobilne kućice. Pretpostavka je da će se zbog svega toga taj proces odgoditi, no to nije rješenje. Ono što sam pokušala saznati, a i naša kolegica Vesela Šegvić koja je išla sa kamerom i imamo ovaj sjajan i potresan prilog, zahvaljujući tome, dakle, bila je komunikacija s novim vlasnicima. Svima nam je jasno da su oni naslijedili taj problem, ali oni ga, dakle, nastavljaju rješavati istom metodom. Nitko iz menadžmenta se nije obratio tim ljudima, pokušao razgovarati s njim, naći nekakvo rješenje. To je problem. To je problem. Također, vjerojatno možemo pretpostaviti da ne žele komunicirati s medijima i zbog tereta ovog drugog dijela priče, načina na koji su oni stekli tu imovinu. Po svemu sudeći, dakle, stekli su je vrlo povoljno uz pomoć lokalne politike, načelnika Joška Roščića, dugogodišnjeg HDZ-ovca. Zemljište se iz turističkog pretvaralo u negrađevinsko da bi se došlo do famozne cijene od 15 eura po kvadratu, pa se poslije opet pretvaralo u građevinsko. Puno je tu mešetarenja, a vidimo DORH i USKOK nekako ne rješava to. Da, htjela sam reći, postoje oni koji bi taj dio priče trebali istražiti. Apsolutno. Ali na kraju krajeva kao i ovaj drugi dio priče koji se tiče ljudskih sudbina, jer to jest bilo u vlasništvu države. Apsolutno. U onom trenu kad ulazi u mirovinski fondovi je nešto što također financiraju građani na kraju krajeva. Apsolutno. Taj nekako nemar ili u komunikaciji ili u rješavanju tog problema je... I u drugim kompleksima su bile takve situacije. Zaticali su se radnici, međutim, ili su bili obeštećeni ili im je riješeno stanarsko pravo. Ovo su vrlo skromni ljudi, nemaju nikakve megalomanska očekivanja i zbilja je zabrinjavajuće to da izostaje bilo kakav pokušaj komunikacije s njima. Da. Što se tiče ovog drugog dijela priče, još samo kratko da se zadržimo, mnogi su već upozoravali koliko na lokalnim razinama, posebno u tim mjestima, gradovima, na primjer pričamo o Makarskoj rivijeri, igrom slučaja znam koliko tamo košta kvadrat bilo čega, suho zlato se sada plaća, da ne govorim građevinsko zemljište. Uz more koliko u biti lokalna politika tu igra ulogu, nedovoljno istraženo, kažu mnogi. Da, zemljišne knjige su neuređene, veliki utjecaj lokalne vlasti. Imamo dugogodišnje načelnike, gradonačelnike. Apsolutno, koji su po svemu sudeći spremni za dogovore. Spominjali smo hotel View iz Postire gdje je također lokalna vlast zaključila da će to biti super investicija za njihovo mjesto, a onda se događaju posljedice koje mijenjaju ne samo vizuru Postire, nego i cijelog Brača. Tako je i prošla sam sada kada sam bila u Baškoj vodi, gradi se nesmiljeno, gura se onako kuća do kuće, prilazi se moru, šteta što se ne promišlja ozbiljnije to što se radi i gradi uz obalu. A osobito ovakvi slučajevi pogodovanja, mijenjanja urbanističkih planova, kako koji investitor poželi i kako dogovori s načelnikom lokalnim, su patologija koja je ozbiljno razorila Jadransku obalu i dramatično će promijeniti za sve buduće generacije. Onaj koji je zadužen za otkrivanje te patologije su svakako naša tijela, famozna institucije, kažete ni A ni B vezano za ovu temu. Jučer gospođa Zlata Hrvoj-Šipek na saborskom odboru za pravosuđe, Đurđice Vanja Marušić nije se pojavila, doduše kasnije je profesorica Zlata Đurđević gostovala u našem programu pa je rekla da ona to i ne može s obzirom na svoju poziciju. Jučer više je tu naravno aspekata. Prvi i najvažniji, ništa nismo saznali nakon tog odbora, a većina u odboru je usvojila zaključak. Rekla bih da smo saznali. Da smo više puta je i sama glavna državna odvjetnica Hrvoj-Šipek spominjala dojam, ali važan je dojam. Zamislite kako bi bilo da mi to nismo, da nisam reagirala na anonimnu prijavu, kakav bi to ostavilo dojam. I više puta je naglašavala da su u DORH-u, da jesu i da moraju biti mnogo viši standardi nego u mnogim drugim segmentima u pravosudnih tijela. Saznali smo da su ti standardi jako pali. Suočili smo se s novim propadanjem DORH-a, jer ako ona simbolizira tu instituciju, shvatili smo da se radi o instituciji koja mnogo toga skriva, u kojoj se vodeći ljudi bave nekakvim unutarnjim intrigama, rješavaju se problemi anonimnim prijavama, pozivanjem na moral. Dakle, pazite, radi se o tijelu, o ključnom tijelu za borbu protiv korupcije. U državi u kojoj raste problem korupcije iz godine u godinu. I mi sada se suočavamo godinu dana pred izbore s ovako oslabljelim DORH-om. Mi smo to vidjeli i jučer, ne dvosmisleno. Da, ono što sam htjela reći, kad nismo ništa saznali, da, saznali smo između redaka, ali ako ste pažljivo pratili, a jeste, onaj tko je bilježio izjave Hrvoj i Zlate Šipek od početka, odnosno smjene, odlaska Vanje Marušić, još uvijek može vidjeti kontradiktorne izjave koje su kulminirale jučer. Evo, ja vas pitam, je li vama u ovom trenutku jasno, je li ona otišla zbog zataškavanja, morala, dojma, prometne nesreće, anonimne prijave? Zbog čega je otišla? iz komunikacije, ne kažem, imate naravno svoju ideju, ali iz komunikacije glavne državne odvjetnice. Jer sve to propisa, zaboravila sam propis, jer sve to je bilo na stolu. Da. Sve se ponudilo. Mi smo se suočili s time da glavna državna odvjetnica pred parlamentarnim odborom, pred zastupnicima, pred cjelokupnom hrvatskom javnošću ne može objasniti zašto je otišla ravnateljica USKOK-a. Jer je, dakle, od onih početnih izjava koje je dala u Dnevniku javne televizije do jučer isplela niz drugih podscenarija i na kraju ostaje na tome da je ona smijenjena. Jer, dakle, ako glavna državna odvjetnica kaže da je ona ravnateljici nakon anonimne prijave sugerirala da podnese ostavku, dakle, ona ju je maknula. A sve dalje je bio njihov međusobni dogovor. Pri tome bih rekla da smatram da neovisno o ovome što je profesorica Đurđević iznijela, smatram da je Vanja Marušić morala doći pred odbor. Dakle, ovo su vrlo krizna vremena i mi trebamo hrabre građane, mi trebamo hrabre osobe na čelu takvih tijela. Vanja Marušić je morala učiniti radi hrvatske javnosti, radi razjašnjavanja cijele ove situacije, takav iskorak unatoč tome što bi možda i ugrozila svoju karijeru. To bi bio ispravan postupak. Ovako mi ostajemo sa oslabljenim DORH-om, sa nejasnom pričom oko odlaska gospođe Vanje Marušić, a posve smo sigurni da DORH i USKOK tako u tim relacijama ne mogu kvalitetno funkcionirati. Dakle, kako sada može Vanja Marušić surađivati sa Hrvoj-Šipek? Kako će Dražen Jelenić, koji se vratio u ponedjeljak, funkcionirati u tom timu? Slušali smo premijera koji je, da bi podcrtao nezavisnost tijela DORH-a i USKOK-a, opet podsjetio na uhićenja pa i ministara, za što on nije znao. Čuli smo od gospođe Hrvoj-Šipek, ona je rekla da je ona znala da će biti uhićen ministar Horvat, ali eto, gotovo ponosno istaknula, ona to očigledno nije rekla premijeru, jer sjetite se, taj dan je premijer bio jako ljut zbog tajminga i jer mu se nije reklo. No to je bilo nekad. Mi se sada pitamo kakav će biti DORH i USKOK u narednih godinu dana. A mislim da smo jučer naučili na sjednici Odbora za pravosuđe da dolazi razdoblje jednog još pitomijeg DORH-a. Vidjeli smo to i po držanju zastupnika iz HDZ-a koji nisu ništa pitali. Jasno nam se dalo naslutiti da se gospođa Hrvoj-Šipek iz vremena dok nije mislila o tajmingu do jučer značajno promijenila. Sjetite se samo koliko je tu bilo briefinga i suradnje i sa ministrom pravosuđa i očito i sa premijerom, odnosno ti sastanci se više ni ne taje. Sjetite se kako je bilo dramatično kada je Dinko Cvitan se pojavio na preskonferenciji sa premijerom, kako se uznemirila javnost. Sada pod normalno prolazi svi ti pusti sastanci ili odgovori premijera da, ja sam se čuo s glavnom državnom odvjetnicom, ili da, bili su briefinzi, razgovori na ovu i onu temu. Dakle, došlo je do promjene, mi tome svjedočimo, mi smo to jučer i eksplicite vidjeli. A tu je još i taj element na koji smo i mi na N1 prošli tjedan već upozoravali, sve te anonimne prijave. Dakle, unutar DORH-a, unutar USKOK-a, umjesto da se, da zaokružimo priču, bave Baškim poljem ili mnogim drugim aferama koje se redaju, za koje traju, dakle, nikako da se dođe do neke zrele faze. Imamo, dakle, suočili smo se s time da ti ljudi jedni od drugima pišu anonimne prijave, da se dogovaraju ostavke iz moralnih razloga. Što se onda to zbilo nemoralno? Što se zbilo nemoralno da se onda samo miče ravnateljicu? Nevjerojatno je koliko zdravorazumskih je ostalo otvorenih pitanja. Međutim, premijer vrlo uspješno plasira tu priču, da je to stara priča, da je to gotovo. A što se tiče ovih anonimnih prijava, onaj koji je jučer pažljivo slušao taj odbor, kaže gospođa Hrvoj-Šipek da ona 90% pošte pročita osobno. Što je nevjerojatan podatak. Nevjerojatan je to podatak. I onda dođe i do anonimne prijave. Mislim, vi znate koliko mi imamo ovdje pošte kao novinari, pa ne stigneš baš sve samo pročitati. Eto, barem smo sigurni da taj sustav za čitanje anonimnih prijava funkcionira. S druge strane, i konačno zanimljivo je to da je došla poštom. Zamislite sada, dakle, jednom to sam tako htjela reći. Taj istraživački dio ne može umriti, jer da, došla je poštom. Dakle, netko je napisao anonimnu prijavu u današnje vrijeme, spakirao je, otišao na poštu. Apsolutno, ja ću samo reći da sam pripremajući tekst o tome da eto sada je došla anonimna prijava, sam i tražila od DORH-a je li moguć uvid, da vidimo tu anonimnu prijavu, i postavila sam niz pitanja oko postupanja, oko tih protokola, oko anonimnih prijava, jer mi se činilo da je tu, eto, baš je glavna državna odvjetnica nekako ekspeditivno skočila i reagirala na tu anonimnu prijavu. Međutim, DORH mi nije odgovorio. Probat ćemo drugim na temelju zakona o pravu na pristup informacijama. Šteta da ne istjeramo. Ili možda poštom. I samo za kraj, Đurđice, neke druge važne stvari za koje znamo da su došle na te adrese. Ako su ih vidjeli, ne znamo u kojoj su fazi rada, zato što se, prema mojim saznanjima, apsolutno ništa nije dogodilo. Pa kako je to moguće? Nažalost, zbog svega ovog što se događalo, tih unutarnjih drama, spletki i raspleta, pala je u drugi plan činjenica da je DORH potkapacitiran, da mnogi kvalitetni ljudi žele pobjeći iz tog sustava, da se ne čini dovoljno na jačanju sustava. Kada bi sustav bio jači, možda bi mnogi od tih prijava, ozbiljnih prijava o kojima pišemo godinama, bile procesuirane. Ono što je sada jasno i to je taj dojam s kojim smo se suočili jučer ponovno, je da je DORH još slabiji, još nespremniji, još opterećeniji tim unutarnjim intrigama. A to je doista, Hrvoj-Šipek se mora suočiti s time da će ući u povijest kao jedna od najslabijih glavnih državnih odvjetnica. Možda nas iznenadi, možda postane, ne znam, nova hrvatska Monika Makovej, možda je baš motiviramo da nam dokaže da smo u krivu. U svakom slučaju, oni koji su jučer šutjeli i ništa je nisu pitali, odaslali su signal da su zadovoljni baš s time kako to funkcionira. Oporba je pak upozoravala na sve to što je bilo očigledno, na sve te kontradikcije, ali vidjet ćemo po postupcima DORH-a u narednih godinu dana jesu li bili u pravu šutljivci ili ovi koji su kritizirali. Đurđice, hvala vam na gostovanju i na analizi.